obično se najbolje stvari rade tamo gdje su i nastale. Pa kako su tepisi došli s Orijenta, zaključak je da se tamo proizvode najkvalitetniji. Vodimo vas u svijet orijentalnih tepiha. Glavna i najvažnija je što su odlični prirodni materijali i što je svaki tepih ručno rađen, tkan ili uzlan. Znači strojna izrada ne dolazi u obzir kod orijentalnih tepiha, oni su uvijek ručno tkani i to je jedno veliko majstorstvo pri izradi tepiha gdje dobivate i jedno malo umjetničko djelo. Obično su izrađeni od vune ili svile, ili pak mješavine tih dviju materijala. I dok većina misli da su svileni tepisi kvalitetniji, treba reći da ni ovi vuneni ne zaostaju zato što su izrađeni od rune svrata i prsa. Ona ima svilenkasti sjaj, glatka je, masna i puna lanolina. Da bi tepih sjao u punom sjaju, važno je znati kako ga održavati. Takav tepih, ukoliko je zaista kvalitetan, je vrlo lako održavati. Sve što je potrebno je jedno redovito usisavanje. I znanje da se usisava u smjeru tepiha, da on uvijek ostane zatvoren, pošto je prašina najveći neprijatelj tepiha. Tim ručnim radom oni su napravili jedan smjer vlakana i gdje vi usisavanjem održavate tepih vrlo jednostavno. Treba znati da svojim izgledom orijentalni tepisi danas mogu djelovati vrlo moderno. Bilo da je riječ o ovakvoj minimalističkoj izvedbi ili ispranoj verziji orijentalnog dezena koja je u posljednje vrijeme posebno popularna. U modernoj ili tradicionalnoj verziji odluku da izaberete orijentalni tepih nećete požaliti. To je definitivna investicija. Baš kao i kod kupovine namještaja, to možemo smatrati jednim ulaganjem. Budući da vi kada uzmete dobar namještaj na kojem uživate, isto to radite i na tepihu. A kad ga jednom kupite, za njegovu trajnost ne trebate brinuti, jer orijentalni tepisi uz pravilno održavanje traju desetljećima pa i generacijama. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.